Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici, koju sada tri puta tjedno prati cijela Hrvatska preko mnogih lokalnih televizija koje su partnerske zagrebačkom Z1. Hvala im na tome. Mislili su neki da ga neće biti. Zato jer nisu razumjeli moje prijepore sa večerašnjim gostom, koji nikada nisu bili svjetonazorskog, niti ideološkog, iz ideoloških razloga. Oduvijek mi se sviđalo kako se pjevalo na njegovoj svadbi, kao što se nesumnjivo i njemu sviđalo kako se pjevalo na mojoj svadbi. I tu vidiš tu dušu slavonsku koju on ima rođenjem, a koju ja imam ženitbom. Međutim, kada su bili prijepori između nas dvojice, bili su redovito radi tehničkih pitanja i obostrane želje za što većim uspjehom suverenističkih, autentičnih nacionalnih snaga. Reći ćemo i nacionalističkih, jer je on pravaško dijete isto kao i ja. I ako sam ikada možda nešto loše rekao, prvenstveno mi je žao radi njegove obitelji, ali cijelo to vrijeme, za razliku od onih koji su izdajice, a on u svjetonazorskom smislu nije, s mojim se puncem iza mise nedjeljne uvijek lijepo pozdravljao. I zato mi je čast i zadovoljstvo, unatoč vama koji ste mislili da ga ne smijem zvati ili neću, da nisam u stanju pobijediti svoje ego, pozdraviti u studiju Bujice predsjednika Hrvatskih suverenista i dosljednog zastupnika u Hrvatskom državnom saboru, gospodina Marijana Pavličeka. Gospodine Pavliček, dobro večer. Dobrodošli. Hvala vam na pozivu. Lijep pozdrav vama, svim vašim gledateljima u Hrvatskoj i u inozemstvu, naravno. Idemo sad vidjeti kakva je to drama bila u Vukovaru. Idemo vidjeti kako je započeo konačni pad političkog preljubnika Ivana Penave, koji je danas uz pomoć HDZ-a izglasovao proračun. Hrvatski suverenisti u tom igrokazu sudjelovati nisu htjeli. Nije drago ni mnogim HDZ-ovcima koji me zovu, koje je Penava godinama gazio, a sad su po nalogu velikom vođe morali dići svoje ručice, a u priču je stao tko? Stanimirovićev i Pupovčev SDSS. Odjedanput više oni nisu protiv Penave i Ćipe, nego su suzdržani. Isto kao što su ovi bili jednako suzdržani, a ne više protiv, kada se krajem prošlog tjedna u Hrvatskom državnom saboru odlučivalo i glasovalo o prihvaćanju takozvanog izvješća o primjeni ustavnog zakona, odnosno kada se potvrđivao Pupovčev etnobiznis i njegovo trošenje proračunskog novca u prošloj godini. Ali idemo vidjeti tu dramu u Vukovaru. Svađaju se Milanović i Plenković, ali njihovi vukovarski čate zajedno protiv desnice. Stojimo uz građane, jer ovdje zastupamo njihove potrebe i interese i ovim putem najavljam da ćemo mi sada napustiti sjednicu gradskog vijeća. Politička drama koju smo danas svjedočili u gradskom vijeću grada Vukovara kulminacija je do sada neviđene partijske prodaje Plenkovićevom probriselskom HDZ-u u režiji posrnulog šefa nekad snažnog domovinskog pokreta i vukovarskog gradonačelnika Ivana Penave. Znači, i onda idete sa HDZ-om ili ne? Pa evo, vidit ćemo stvari pred nama, kako će se razvijati, ali pustit ćemo to sada nekom vremenu i današnjem usvajanju proračuna neka prođe. Nakon desetljeća stabilnog vladanja gradom heroja, Penava je odjednom odlučio izdati hrvatske suvereniste Marijana Pavličeka i na sljedeće lokalne izbore izaći zajedno s Plenkovićevim HDZ-om, čije lokalne čelnike zadnjih godina nemilosrdno gazio i učestalo javno prozivao, čak i vrijeđao, nazivajući ih izdajicama nacionalnih svetinja, da bi mu sada ponovno postali ok, zato jer u njima vidi svoj spas i jedinu mogućnost kakvog takvog uhljebničkog preživljavanja. Pred nama je sada prije svega predsjednička kampanja za predsjednika Republike Hrvatske. Vidimo to i po ovom pitanju NATO-a, Ukrajine i svega koliko je važno, koliko je bitno kada završimo sa predsjedničkim izborima, kada dobijemo novoga predsjednika Republike Hrvatske, posvetit ćemo se lokalnim izborima i na tragu toga ćemo donijeti odluku vezano i za grad Vukovar i za Vukovarsko-srijemsku županiju.
U trenutku kada je Penava ostao bez većine u gradskom vijeću, točnije četvorice dosljednih suverenističkih lokalnih zastupnika predvođenih Filipom Sušcem, u pomoć su mu pri izglasavanju proračuna nevoljko priskočili Plenkovićevi HDZ-ovci, a i dalje ga podržava Milanovićev bivši gradonačelnik Željko Sabo. Neuvažavanje i samovolja nakon 10 godina partnerske suradnje očito je rezultat dogovorene koalicije između Domovinskog pokreta i HDZ-a u gradu Vukovaru za sljedeće lokalne izbore. Je dogovoreno da Domovinski pokret da kandidata za gradonačelnika grada Vukovara, a HDZ-u će pripast kandidat za zamjenika. Osim što sada Ivana Penavu lokalno podržavaju liblinzi šefova dvaju barem naoko suprotstavljenih zagrebačkih političkih brda, zanimljivo je da protiv posrnulog šefa DP-a više nisu Pupovčevi SDSS-ovci, koji su tijekom glasovanja u Vukovarskom gradskom vijeću odjednom bili suzdržani. Hrvatski suverenisti ovakvim političkim igrama neće i ne žele apsolutno sudjelovati. 10 godina smatram da smo odgovorno i kvalitetno obnašali vlast u gradu Vukovaru i smo u listu ovakvoj koaliciji apsolutno biti. Iznenadno zatopljavanje odnosa Pupovčeva SDSS-a i Penavinog DP-a, koji se više ne baziraju na međusobnom protivljenju i otvorenom neprijateljstvu, već na mlakoj suzdržanosti, koja vodi ka novoj suradnji. Dobri poznavatelji političkih prilika odmah su protumačili kao nastavak veliku pobjedu Andreja Plenkovića, koju smo svjedočili i krajem prošloga tjedna u Hrvatskom državnom saboru, gdje Penavin i Čipin Domovinski pokret više nije bio protiv, već samo suzdržan, prilikom glasovanja o takozvanom izvješću o provođenju Ustavnog zakona o pravima nacionalnih manjina. Točnije, Penava, Čipe i njihovi saborski lojalisti prvo nisu htjeli biti protiv izvješća o Pupovčevom etnobiznisu tijekom 2023. godine, a onda su im Stanimirovićevi SDSS-ovci u Gradskom vijeću Vukovara vratili jednako ljubaznom suzdržanošću, a ne više protivljenjem kada se glasovalo o rasipanju lokalnog novca za sljedeću proračunsku godinu. Glasovalo je 125 zastupnika, 74 za, 47 je bilo suzdržanih i 4 protiv, dakle donesen je zaključak kako ga je predložilo matično radno tijelo. Sada se već mnogo jasnije naziru i ključni razlozi zbog kojih je došlo do pucanja Domovinskog pokreta i prethodne prodaje koju su u četiri oka dogovarali Andrej Plenković i Ivan Penava. Od samoga početka bilo je jasno kako je aktualni čelnik stranke Dom i nacionalno okupljanje, sastavljeno od ljudi koji se nisu htjeli prodati, Mario Radić, bio nezadovoljan upravo trgovinom bivših HDZ-ovaca koji su ukrali Domovinski pokret osnivačima i izdali više od 200.000 birača iz svih krajeva Hrvatske. Samo zato da bi dobili Plenkovićevo obećanje o zajedničkom izlasku na lokalne izbore u Vukovaru. Ceh takve uhljebničke prodaje i do sada neviđene izdaje već plaćaju upravo građani, kojima je Ivan Penava baš pred 18. studeni uveo naplatu parkiranja čak i u Borovu naselju, dok je paralelno s tim sebi lojalnim pročelnicima povisio plaće za 15%. Gospodine Pavliček, kakva se to drama danas odvila u Vukovaru i na kraju krajeva, evo, ja ću biti profesionalan u novinarskom smislu, dat prostor Domovinskom pokretu, pa citirati njihov Facebook, gdje su oni rekli, kako mi javljaju ljudi, da ste vi bili za proračun. To je fake news, to je stvar za faktograf ili nije? Ma ne. Gledajte, danas su maske pale. Danas su maske pale. Jednom HDZ, uvijek HDZ. To je ekipa koja trenutno obnaša dužnosti u Domovinskom pokretu grada Vukovara. Znači, Hrvatski suverenisti su zadnjih 10 godina bili stvarno lojalan partner, korektan partner Ivanu Penavi. Bez obzira u kojoj stranci bio. Podržavali smo njegove projekte, dijelom je on podržavao i naše. Međutim, nakon 10 godina dođete u situaciju da taj isti gradonačelnik svojim partnerima ne kaže niti jednu informaciju vezanu za donošenje proračuna. Znači, 3 tjedna se u gradskoj upravi raspravlja o proračunu. On kao svoje partnere, nas, suvereniste, a mi imamo 4 vijećnika, on ima 5, nije uopće obavijestio o donošenju proračuna i što će sve biti u proračunu. Nije nas pitao, je li imamo mi neke primjedbe, želje, što želimo napraviti za dobrobit grada Vukovara. To samo pokazuje odnos njega prema dugogodišnjim partnerima.
i to sa ljudske strane. Vidim da su danas oni govorili o tome da smo ih sa ljudske strane razočarali. Ako neko nekoga razočarao, to je upravo on i njegova ekipa sa te ljudske strane. I onda ono što je najgore, donese se proračun, prijedlog, unatoč našim primjedbama, da je suludo uvesti naplatu parkirališnih mjesta u cijelom gradu, posebice u Borovom naselju. Potrebno smo prvi grad u cijeloj državi, to nema ni Zagreb, to nema Split, nemaju vele gradovi. Unatoč tome, njegova samovolja je odlučila da će to ići na gradsko vijeće i on je to danas izglasao. Mogu vas oprostiti, neću vas prekidati, ali osobno sam zainteresiran. Vidimo se tamo u istoj crkvi nedjeljom. Je li moguće da, to je područje za šire gledatelje koji možda ne znaju Borovo naselje, to je, tamo je Trpinska cesta i ostale tamo ulice. Dakle, je li moguće da pred 18. studeni će se uvodi, da Penava uvodi parking da bi praktički opljačkao ne samo Vukovarce, njih je dugoročno, nego i sve te ljude koji će iz svih krajeva Hrvatske doći tamo parkirati. Ma gledajte, suludo je uopće uvesti naplatu parkirališta u gradu, prvenstveno u gradskoj četvrti gdje je stambena četvrt, znači gdje ljudi žive u stambenim zgradama. Borovo naselje je po meni jedno od najvećih gradskih četvrti. Znači, i vi ćete sada uvesti naplatu parkirališnih mjesta. Nekakvog opravdanja za to nema. To je čista samovolja po meni gradonačelnika, nama nepomljiva. Meni jasno se naplaćuje u centru grada kad idete na tržnicu pa morate platiti, tako je u svim gradovima. Ali tamo gdje ljudi žive, da vi naplaćujete, a da ljudima niste osigurali dodatne parkinge, to je apsurdno. I naravno da smo bili protiv toga. Nažalost, danas je ispostavilo upravo ono što smo mi danas govorili ujutro na sjednici, to jest na tiskovnoj konferenciji. Koalicija između Domovinskog pokreta i HDZ-a je već dogovorena i ona već postoji u gradu Vukovaru. HDZ je danas digao ruke za naplatu parkinga stanovnicima grada Vukovara, Borova naselja, gdje će doslovce udariti harač u doba najveće financijske krize, kada ljudi ne mogu spojiti kraj s krajem, gdje je većina umirovljenika koji žive sa 500 eura mirovine, oni su uveli taj parking. HDZ, na čelu sa Nikolom Mažarom, je danas to podržao i danas je potvrđeno ono što smo mi govorili i što je Penava nama potvrdio prije svega 2 tjedna, da je on sve dogovorio sa HDZ-om, da on na sljedeće izbore ide sa HDZ-om, jer je to istrgovao zbog potpore Draganu Primorcu. I to je kraj priče. Ja bih rekao ovako, Ivan Penava i njegova cijela ekipa se vraćaju tamo gdje pripadaju, a to je HDZ. Oni su izašli iz HDZ-a, ali nikad HDZ nije izašao iz njih. I oni provode tu politiku HDZ-a i daće sve da ostanu na vlasti, ali zaboravili su jednu stvar. Mi smo na strani građana. Mi smo na strani Vukovaraca i suverenisti su danas izašli iz vlasti nakon 10 godina. Poštenog rada, ni jedne mrlje. Svi naši ljudi koje je imenovao Ivan Penava su danas dali ostavke, stavili mandat na raspolaganje, jer mi dio takve trgovačke vlasti nećemo biti. I danas, to ljudi moraju znati, je HDZ i Domovinski pokret i Željko Sabo izglasao proračun grada Vukovara, o kojemu mi nismo ništa znali, i izglasao, vrlo bitnu stvar, naplatu parkiranja u Borovu naselju gdje živi nekoliko tisuća ljudi. To je njihova sramota. Oni nemaju veze više sa građanstvom grada Vukovara. Usporedo su povisili plaće svojim pročelnicima, sebi politički odanim uhljebima. I to je jedna bila od točaka danas 15%. Na gradskom vijeću i to nismo htjeli uopće sudjelovati u tome. Znači, povisuju se plaće pročelnicima, sindikat uposlenih u gradskoj upravi je protiv toga, jer svi ostali, izuzev pročelnika i nekoliko osoba koje je odredio Ivan Penava, će dobiti povišicu od 15% njemu lojalnih ljudi, a ostali uposlenici u gradskoj upravi će ostati bez te povišice. To je neprihvatljivo i mi u takvoj priči više sudjelovati nećemo. E sad kronološki, kako je to danas izgledalo? Vi niste znači digli ruke kao što to oni šire okolo, da ste vi digli pa otišli ne. Van. Kronološki, što ste napravili po redu? Znači, danas je bio aktualni sat, pitanje gradonačelnika, naša vijećnica, predsjednica kluba vijećnika Hrvatskih suverenista, gospođa Jasmina Jukić, je ustala i rekla da od danas Hrvatski suverenisti više nisu dio vlasti,
upravo zbog toga što nas niko nije kontaktirao nakon 10 godina zajedničke vlasti oko donošenja proračuna, niti nas itko kontaktirao vezano za uvođenje naplate parkirališnih mjesta u gradu Vukovaru. Mi smo napustili sjednicu i nismo glasali više niti po jednoj točci. Sve ostale točke su donijeli kolege iz HDZ-a zajedno sa Domovinskim pokretom i sa nezavisnim Željkom Sabom, s tim da je još na proračunu i SDSS bio suzdržan, što samo pokazuje da ipak tu postoje neka tajna veza. E, to je bitno, ta tajna veza. Ja sam vas baš htio pitati, gdje je Pupovčev i Stanimirovićev SDSS? Jer krajem prošlog tjedna izglasavano je izvješće o provođenju takozvanog Ustavnog zakona o nacionalnim manjinama. To se izravno odnosi na sredstva koja pripadaju najvećim dijelom SNV-u Milorada Pupovca. To on kontrolira. Tijekom cijele 2023. godine Domovinski pokret na čelu sa Čipom u Saboru najglasnijim, Penavom i tako dalje, je upravo na tome gradio svoju poziciju za parlamentarne izbore koji su slijedili na proljeće ove godine, a sada su ne bili protiv. Oni nisu bili protiv izvješća o Pupovčevom etnobiznisu. Bili su suzdržani i na isti način je sad odjedanput Pupovčev SDSS jednako tako suzdržan glede budućeg trošenja Penavinog novca ako bude gradonačelnik u 2025. godini. Je li ovo isto čudna koincidencija ili ruka ruku mije? Ja bih rekao da ruka ruku mije. Znate, Velimire, meni je žao što ste vi u dobroj vjeri podržavali pojedine ljude iz tog nekadašnjeg, ja bih rekao, Domovinskog pokreta, jer ste vjerovali u tu desnicu, u to hrvatsko domoljublje. To se sad pokazalo kao velika laž. Isto tako je i meni, gospodin Pavliček, žao što ste potrošili 10 godina i vjerovali lokalno Penavi i vidite što vam je danas napravio. Gledajte, danas je Ivan Penava veći HDZ-ovac od HDZ-ovaca. Mora se Čači dokazivati. Danas su njegovi vijećnici veći HDZ-ovci od HDZ-ovaca. Oni su do jučer svi bili u HDZ-u. Oni se samo vratili u svoju matičnu stranku. I tu je razlika između nas i njih. A što se tiče ovoga, toliko je bilo priče kada Domovinski pokret dođe na vlast na državnoj razini da će uvesti vojsku na granice, skiniti ogradu sa Markova trga, Čipe Mlinarić, da će staviti na granicu prema Srbiji i Bosni i Hercegovini, da će uvesti kvote za strane radnike, da će izbaciti SDSS iz vlasti i da će one mogućiti financiranje srpskih Novosti. Ništa od toga nisu napravili. Ja sam dijete desnice, pravačko dijete. Domovinski pokret, ja to odgovorno tvrdim, je najveća prevara na desnom političkom spektru otkako je Hrvatske države. Meni je žao onih 200.000 birača koji su im povjerovali i dali im glas. To se sad pokazalo. Oni su u Saboru manji od mahova zrna. Ipak dio Domovinskog pokreta, bivši dio, ono žito koje se razdvojilo oko Kukolja i oformilo stranku Dom i nacionalno okupljanje, je bio protiv tog izvješća. Znači, profesor Čabaj koji je ušao na listi umjesto predsjednika te stranke, gospodina Radića, Igor Peternel, oni su bili protiv, dosljedni, i oni, kako stvari stoje, nisu izdali birače. Ali to treba jasno reći. To treba jasno reći. Hrvatski narod to mora znati. Ja ću reći još jednu stvar. Ja sam zadnjih dva tjedna pokrenuo inicijativu u Hrvatskom državnom saboru za prikupljanje potpisa za deratifikaciju Istanbulske konvencije. Preduvjet broj 1 Domovinskog pokreta Ivana Penave uoči parlamentarnih izbora je bio koji? Tražit ćemo deratifikaciju Istanbulske konvencije. Mi smo prije dva tjedna poslali dopis svim klubovima. Nema odgovora iz Domovinskog pokreta. Oni to neće potpisati. Znači, neće potpisati deratifikaciju Istanbulske konvencije. Zašto? Jer to ne da Andrej Plenković. Gazda ne da i tako će biti. I oni su se utopili. I za mene, oni od danas, ne od danas, od prije dva mjeseca, nisu stranka desnog političkog spektra. Oni su za mene HDZ broj 2 i to pokazuju po svim svojim potezima u Hrvatskom državnom saboru. Što se to promijenilo u Vukovaru u odnosu prema
ključno je bilo neprocesuiranje ratnih zločina, suradnja, financiranje SDSS-a, vidjeli smo ovaj operativni plan, 40 centara. Znači, nije se zapravo promijenilo ništa, ali ja ću ipak pitati, volio bih pitati javno i Penavu, što se to promijenilo i gdje su nestali razlozi njegovog prekida suradnje sa HDZ-om da bi je sad ponovo uspostavio. Dakle, promijenilo se u političkom smislu nije baš ništa apropo zahtjeva zbog kojih se prosvjedovalo. Tu su i zastupnici koji su govorili na tim prosvjedima, ja sam sudjelovao, prenosili smo, imao sam problema radi toga jer sam dignuo dron, pa nije imao dozvolu, ali htio sam da bude što ljepša snimka, ali nema veze. Znači, govorio je Josić koji je sad zastupnik, govorili su mnogi drugi, podržavao Peđa Mišić. Što se to promijenilo? Koliko ja znam, državni tajnici iz redova SDSS-a sada su savjetnici, primaju isti novac. Centri se otvaraju, Krajina se i dalje prodaje, Novosti se i dalje financiraju. Nije se promijenilo ništa. Zbog čega onda Penava to napravio? Koji su njegovi razlozi, meni, ako nema političkih? Meni i dan danas to nije jasno. Nije se promijenilo ništa. Znate što se promijenilo? Samo što je došlo par državnih tajnika iz Domovinskog pokreta i sad su dio vladajuće većine. I apsolutno ništa se nije promijenilo u ovoj vladi u odnosu na zadnje dvije Plenkovićeve vlade. I to je dobro Andrej Plenković rekao. Ovo je vlada kontinuiteta. Znači, ova vlada nastavlja sa svojom politikom, globalističkom. Migranti, ne zanima ih. Granice, ne zanima ih. Borba protiv inflacije, ne zanima ih. Radna snaga, ne zanima ih. Odnos prema Srbiji, Vučiću, Dubrovniku, to sam vas htio pitati. Imali ste govor, pustili smo ga bez cenzure, gdje ste na najbriljantniji način zapravo raskrinkali. Zašto zapravo Čipe bježi od naših novinara, a tu je noćio u našem studiju? Zašto je za Penavu to ne tema, citira Plenkovića, kada Vučić dođe zapišati hrvatski Dubrovnik? To ćete morati njih pitati. Meni je to... A što vi mislite? Pa gledajte, ja sam dao svoj stav. Meni je jasno da svaki predsjednik države može doći i predstavlja svoju državu. Ali mi je nepojmljivo, mene više boli šutnja, hrvatska šutnja na ono što je Vučić izrekao Dubrovniku. To me više boli od onoga što je on rekao. To je sramota naše vlade, HDZ-a i Domovinskog pokreta. Niti Andrej Plenković, niti Ivan Penava, niti bilo koalicijski partner koji je trenutno u vladi, nije na to reagirao, nego kao pusti Vučića. Znači, on je došao u Dubrovnik, grad koji je razoren. Upravo zbog te velikosrpske politike. I rekao jasno i glasno, ja se ne slažem i moja država s ničim 100% u odnosu na ono što je rekao Andrej Plenković. I da nitko nema hrabrosti na to reagirati. To samo pokazuje koliko je ova vlada globalistička, podanička i koja provodi interese Brisela, odnosno u ovom trenutku Andreja Plenkovića, a interesi hrvatskog naroda su ostavljeni po strani. Ajmo sad vratiti još malo Vukovaru, jer ljude to zanima, to je danas svakako vijest dana. Vukovarski HDZ, predvođen Nikolom Mažarom, je bio česta meta napada Ivana Penave i njegovih gradskih vijećnika, vaših desetljetnih partnera. Vrlo su ih ružno opanjkavali, napadali, prozivali i u ovoj emisiji. Kako ti ljudi imaju želju da sad biti s njim, ići zajedno s njim na izbore, a da zapravo on nije se ni ispričao, niti se je demantirano ono što im je stavljao na teret. Je li moguće da su primali batine, čvokao ih je Penava i sad Plenković kaže imate kvrgave glave, ali ih stavite skupa s Penavom. Ponovo. Gdje je tu ljudsko dostojanstvo kojem upravo oni govore i vas prozivaju? Je li to kockanje, kao što kaže kolega Dujbović, sa svetinjama? Naime, Penava vama zamjera da baš uoči obljetnice obilježavanja okupacije i vukovarske tragedije, da baš sad to radite. On se uvijek, kad je u nekoj političkoj frci, poziva na vukovarske svetinje. Podupiru li vukovarski branitelji samo njega ili imate možda i vi potporu pokojeg branitelja? Pozdrav Čamcu. Pa gledajte, meni je ovo bilo danas žalosno izjava gradonačelnika da mi koristimo uoči
studenoga političku binu da bi se s njim prepirali. Kao prvo, ako je netko, nažalost, 18. studeno koristio za svoje političke svrhe, to je gradonačelnik Ivan Penava. Sjetimo se prošle godine. Znate što će biti ove godine? Nema više ovog slogana od prošle godine. Sada je ponovo stari slogan koji je vlada predlagala i prije. Vukovar mjesto posebnog domovinskog pijeteta. A šta je bilo prošle? Prošle godine i u dobro i u zlu i HOS. Ali prošle godine su bili izbori, pa je trebalo to iskoristiti. Sada ove godine spustimo tenzije, sve kao da ništa nije bilo. Vukovar mjesto posebnog pijeteta, stari slogan, stari plakat, kao da ništa nije. Neće ove godine biti svađa oko nekog plakata. Neće sigurno biti svađe, sve je dogovoreno. A neće on ni s Milanovićem pričat o Fišu i smuđevima, nego će pričat s Plenkovićem o kroasanu. O čemu gotovo ni pričali, ali o tome se radi. Znači, ako je netko na 18. i 11. hvatao političke bodove, to su nažalost oni, ne mi. Znači, mi smo još u listopadu. Mi smo jasno dali do znanja da nećemo biti u ovoj trgovačkoj koaliciji koja je već dogovorena. A što se tiče Nikole Mažara, pa meni je žao običnih članova HDZ-a koji su možda danas tek postali svjesni da HDZ po prvi puta od povratka neće imati svog kandidata za gradonačelnika, nego će morati i biti prisiljen podržati kandidata iz Domovinskog pokreta. Mogu? Koji je do juče pljuvao po tom istom HDZ-u, bez obzira koji gotovo bio od njih, jer su svi oni izašli iz tog HDZ-a. HDZ se srozao na tako niske grane da moraju podržati, pod navodnicima, moraju podržati Domovinski pokret. I tu je razlika između nas i njih. Mi imamo svoj stav, to sam rekao kolegi Mažaru u Saboru. Znate koja je moja prednost? Ja mogu razmišljati svojom glavom. Ja sam slobodan čovjek. Ja sam stvarno slobodan čovjek. Znači, ja u političkom smislu mogu reći što mislim. Ja ću sutra sa svoje troje djece otići na misu i ne moram se ničega sramiti. To je razlika između njih i nas. I rukovat ćete se s mojim puncem, kao i kad smo se mi svađali. Konstruktivna svađa. A Čipe pobjegao pred njim, njega u oči mogao pogledati. Zamislite tu razliku. To je ta razlika, ako sam dobro shvatio. Ali gledajte, ja živim u Vukovaru. E, ali gledajte ovo. A Mažar ne živi u Vukovaru. To je isto razlika. Tako je. Čiji će kandidat točno biti Penava? Nezavisne liste Ivana Penave, Domovinskog pokreta, HDZ-a, SDSS-a. Mnoge opcije se tu otvaraju. A gledajte, to ćete morati njih pitati. To je, mislim, jedno ovako fenomenološki zanimljivo pitanje. Je, to ćete morati njih pitati. Pitanje je tko će uopće biti kandidat ispred njihove koalicije. Hoće li žrtvovati, recimo, neku osobu za koju procijene da je možda popularnija od njega? Pa ja sam uvjeren da će oni pokušati dobiti te izbore, ali kao što ćemo i mi se prikazati kao jedina autentična hrvatska opcija u gradu Vukovara. A da ste autentični, moram vam priznati, znate. Išao sam u arhivu. I prije mojih i Pavličekovih svađi koje su bile temeljene samo na različitim gledanjima na put prema uspjehu desnice, bit će uspjeha sad, vidite, našao sam u arhivi nešto što u potpunosti demaskira one koji su fejki kopiraju desnicu i oni koji su iz srca desnica. I sad ćete vidjeti jedan prilog bez ikakvog komentara iz Vukovara iz listopada 2019. godine. Znači, prije 5 godina je Ivan Penava kopirao Marijana Pavličeka kada je bila ćirilična kriza i kada se ratovalo u gradskom vijeću istome onome iz kojeg su sad suverenisti izašli oko nametanja onog statuta. I zapravo kopija je bila potrebna, kopiranje, da bi se trasirao lažno desni put koji je kulminirao današnjim dramatičnim događajima. Pogledajte. Ne mogu primjeti, ja ću samo ostaviti to u znaku, dobro je bolje. Ne provokacije, već samo... Kolega? Neka neće praktiti statut grada Vukovara, ovo nije provokacija. Ovo nije provokacija. Evo tebi, prijatelj, ova majica sa 2717 ubijenih ne Srba, pa je ti obuci. Darović.
Ovaj statut, reću osobno ime, ali u ime i svih kojih zastupam, zna se koje tijelo je zaduženo u ovoj državi da donosi ovakav statut. Ovo smatram činom agresije i upravo puzajućoj velikosrpskoj agresiji u Vukovaru, o kojoj sam pričao, koja ovaj put dolazi u režiji Srpskog narodnog vijeća, gospodina Pupovca i naravno SDSS-a ovdje u Vukovaru. Smo se i nasmijali u studiju, ali ovo je zapravo tragikomično. Ja sam mogao sad opet izvlačiti neke izjave i obećanja koje su davale, vi ste pobrojali, od istambulske, migranata, ograde, Pupovca, ali nisam, ali ovo je bilo prije 5 godina i tada su takozvani mainstream mediji pokazivali Pedavu kako baca. Jedno sam ja pustio vas kako ste zapravo vi prvi bacili. To je bila ta godina kada je Ruža Tomašić osvojila 8,5% i kada oni koji danas pozivaju na zajedništvo nisu htjeli s vama, a moglo se dobiti 4 mandata. Da razjasnim građanima. Hrvatska kao jedna izborna jedinica, neovisni za Hrvatsku, čovjek za Europski parlament Brune i Zlatka Hasanbegovića je bio Tomislav Jonjić. Nije htio zajedništvo. Marijana Petir, 4,5%, dakle Bruno Jonjić 4,9. Isto ne htjela ovo. Zajedništvo. Most, isto blizu 5. Nisu htjeli ići tada sa vama, kasnije su išli. I još je bila četvrta opcija. Znači, Petir, Most, neovisni i vi. Vam je i vi. Mi kao četvrta. I dakle, tada biste vi uzeli svi zajedno 4 mandata i povijest bi krenula drugim smjerom jer bi Andrej Plenković izgubio 4 mandata. Osramotio bi se pred Europom. I šta sad? Imali ste tada 8,5%, doduše Stjepo Bartulica je identični postotak ove godine ponovio. Je, tako je. Ja sam ovo napravio iz srca. Znači, ja kad sam vidio taj statut, znači, Rilici, ja sam to napravio iz srca. To je bilo jače od mene. Ko je šta kasnije napravio, mediji su prenijeli da je bacio gradonačelnik kao broj 1. I ok, ja to razumijem. Vi ste jedini prenijeli da sam ja bacio kak sam bacio. Ja stojim za svakog svog postupka. Znači, ja se ničega u političkoj karijeri ne sramim. Ja sam ono što jesam. Ovo je teži put, trnovit put, ali vjerujte mi, ovo nije na prodaju. To nema te cijene, nema tih eura, nema tih kuna koje mogu to kupiti. A ovo što ste rekli, i uvijek težim to zajedništvu. Meni je žao i tada, jer bi se povijest hrvatske politike promijenila da su pojedinci prihvatili. Prvenstveno tu mislim na Marijanu Petir i na još neke pojedince da smo išli zajedno. Bruno Esih. Hasanbegović je htio, Bruna nije. Mi bi danas imali totalno drugačiju političku situaciju u Hrvatskoj. Nažalost, nadam se da ćemo iz grešaka učiti i da ćemo u budućnosti imati što manje ego radi dobrobiti, ali ono što je bitno, ali istinskih desnih stranaka, ono što želim opet naglasiti, nakon svega ovoga, Domovinski pokret nije stranka desnice. To ja odgovorno tvrdim. Oni su HDZ broj 2, oni nisu stranka desnice. Jer apsolutno ništa, jer kako su oni dio vlasti, se nije promijenilo u smislu suverenističke politike. Sve je ostalo jednako. Apsolutno sve. I to vam pokazuje i Pupovčevo glasanje za proračun gdje je bio suzdržan i dio SDSS-a i to što je on na čelu odbora za prava nacionalnih manjina i ljudska prava. Znači, ništa... To je vladajući odbor. Tako je, ništa se nije promijenilo. Sve je ostalo isto. To je vlada kontinuiteta. Stranke desnice trenutno
u ovoj vladi ne postoje. Gospodine Pavliček, vi ste rekli da je politički dogovor Plenkovića i Penave i trgovina da se bazirala na potpori za predsjednika Republike. Sjećam se u stožeru u Internacionalu na europskim izborima kada su opanjkavali pobjednika Bartulicu jer su bili bijesni što je preskočio i Penavu, što je gospođa Lozo preskočila Čipu. Već je tada govorio da su manje važni njima iz DP-a sadašnjeg Penavinog okrnjenog predsjednički izbori, da su im glavni lokalni. Taj scenarij, ja sam to jedini primijetio i puštao, to se sad i doktor Peternelli, to sad ide. Taj scenarij ide. Međutim, tada smo mi mislili da će podržati Milanovića. Milanović se svađa s Plenkovićem. Dva brda su u međusobnim kao žestokim svađama, osim kada treba slati vijence na Sutjesku i kada treba biti sa Željkom Sabom. Čovjekom koji je prevaga, znači Milanovićev Sabo je sada, čujem da Hajdaš Dončić, to sam dobio prije informacije, emisiju, ide u slavonsku turneju, a jedan od zadataka Vukora će biti da ga vrati u SDP po Milanovićevom nalogu. Može biti nebora, ali činjenica da je Milanović cijelo vrijeme podržavao Saboa. I sad, on je i dalje sada, koliko shvaćam, on je sad, imamo koaliciju Milanovićevog čovjeka, Plenkovićevih ljudi, od kojih su Mažar HDZ-ovi Plenkovićevi ljudi, a Penavini ljudi DP-ovi Plenkovićevi ljudi. Kako to da se ovi svađaju? To je predstava za javnost. Šta je to? A u Vukovaru Milanovićev čovjek drži ljestve. Ma naravno da, gledajte, to je nažalost sve velika predstava za javnost. Meni je, kada vidim kandidata HDZ-a koji gura Stipu Stevana Mesića u kolicima i slika se s tim javno, to je za mene kraj priče. Znači, Dragan Primorac realno nikad nije imao šanse kao istaknuti komunista u omladini Komunističke partije Jugoslavije, imao šanse da biti predsjednik. A nakon ove slike, pogotovo. I ne samo jedne, imamo mi tu i sa Nobilom koji zastupa Udbaše i sa Josipovićem i sa Šerbeđom, Bože oslobodi. Ali sad gledajte, meni je normalno da to podržava HDZ. Ali za mene nije normalno da njega, znači dijete Jugoslavije, podržava Domovinski pokret, stranka desnice. Jer pravi desničar, pravi suverenist, patriot, neće nikad podržati Dragana Primorca. Jer Dragan Primorac je samo puno lošija kopija Andreja Plenkovića. I zato mu i odgovara. I nema teoretske šanse da će hrvatski suverenisti dati glas Draganu Primorcu. Znači, Dragan Primorac, da nije ove države, bi u onoj državi bio na nekim rukovodećim pozicijama, a vi i ja bi vjerojatno bili neki radnici, radili u nadnici, jer nismo bili podobni, i vaši roditelji i moji roditelji, ali njegovi očigledno su bili podobni. Znači, tu je razlika između nas i njih. I meni je nepojmljivo, ali to je sve trgovina politička, da je Domovinski pokret to odlučio podržati upravo radi Vukovara, radi županije. Znači, vi, da ponovim, ovo je ekskluzivno. Dakle, vi tvrdite da je Penava izveo sve što je izveo, zato jer je dao potporu Primorcu, izdao i Milanovića bez problema. Penava je... A s druge strane je dobio nešto što možda... Ali ga može prevariti Plenković, recite mi. Ivan Penava je prije 3 tjedna našem zamjeniku gradonačelnika rekao ovo. Ja sam dogovorio sve sa Plenkovićem. Dao sam potporu za Primorca, za uzvrat, kandidat iz redova koalicije predizborne HDZ-a i Domovinskog pokreta će biti iz Domovinskog pokreta za gradonačelnika, a kandidat za zamjenika će biti iz redova HDZ-a. Ja sam to dogovorio. I njega više ništa ne interesira. Pokušao je što dogovoriti na županijskoj razini. I to je činjenica. I nek me demantira bilo tko od njih. Nisu ništa potpisali. To će izaći u javnost. Danas govore, nismo mi ništa potpisali. Upravo je izašlo, sad ste rekli. Tako je. A ko će biti kandidat desnice u Vukovaru, Pavliček? Biće iznenađenje. Hoćete biti vi? Polako, ima vremena za sve. Zašto vas neki branitelji koji imaju vrlo posjećene i ugledne ugostiteljske objekte na Trpinskoj cesti, gdje će se sad naplaćivati po kazni njima parking, zovu gradonačelniče, recite mi? A gledajte, ja imam puno prijatelja branitelja.
i u mojoj stranci i simpatizera i prijatelja, stvarno prijatelja, bez obzira na političku pripadnost, s kojima sam ja, evo, gotovo svaki dan zajedno pričamo, družimo se. Ko zove gradonačelniče budući? To je manje bitno. To je manje bitno. A reste li vas zvao ko tako? Ma ne, nećemo o tome. Gledajte, stranka će odlučiti ko će biti kandidat, ali ono što ja... Hoće se možda desnica ujediniti na lokalnim izborima i pokazati da eto može dobiti Vukovar. Ono što ja želim, stvarno želim, evo, ja i ovim putem apeliram na sve čelne ljude stranaka od centra na desno. Ne računam tu domovinski pokret. Taj centar, to je ni vrit, ni mimo. Od centra na desno, ne računam tu na domovinski pokret, koji nije za mene stranka više desnice. A to je, tu mislim i na Domino, tu mislim i na Most, tu mislim i na HSP i naravno na nas suvereniste. Da lokalni izbori moraju biti taj test. Meni je žao, meni je stvarno žao što nismo imali jednog zajedničkog kandidata za predsjedničke izbore, jer bi pokazali svoju snagu od 10, 12, 14%. Što mislite o Branki Lozo? Ma mislim o svakom kandidatu sa desnice i o Branki Lozo mislim pozitivno. Kao što mislim pozitivno o gospodinu Bulju, hrvatskom branitelju. Ali mi je žao što nismo imali zajedničkog kandidata. Ja sam, evo, vapio za tim. Ali ok, imamo za 6 mjeseci lokalne izbore. Na nama je. Ako imamo i ole pameti, sjest, dogovoriti se, izaći u što više jedinica lokalne samouprave zajedno, vjerujte mi, tu je uspjeh zagarantiran. Ljudi će nagraditi zajedništvo. Uvijek je bilo, najbolji primjer je bila gospođa Ruža Tomašić, kad smo išli zajedno, kad smo nudili svima ostalima, nisu prihvatili i to je najbolji primjer kako moramo ići. Ljudi su razočarani sa ovim što se trenutno događa. Mi nemamo više desnu vladu, nismo je ni imali. Znači, ovo što je DP trenutno, to je HDZ light. I na nama je, ako imamo pameti, da sjednemo, da se dogovorimo i da napravimo što više moguće lokalnih priča i da pokažemo od Zagreba, Splita, Rijeke, Osijeka, Vukovara da možemo zajedno nastupiti radi interesa hrvatskog naroda. Iako je u početku tih pregovora Plenković davao izjave jer je bio nezadovoljan velikim brojem mandata desnih, bez obzira kojih stranaka, da je trend europski takav da se ide u desno kako bi se opravdao Pupiju i ovima za kojim je plakao. I sve je to išlo donekle dok u jednom trenutku nije bilo bjelodano kako je gospodin Radić, a vi ste to danas i potvrdili, na pregovore išao ne 4 DP, 4 HDZ, nego on sam protiv 7 ili 9, ne znam, HDZ-ovaca, ali ključni trenutak je bio kad su se u jednom trenutku pregovora, a to priča okolo po Vukovarskoj kući Damir Barna, izdvojili sa pregovora na nekoliko minuta Penava i Plenković i u tom trenutku je bilo sve gotovo. Sve prodano. Hasanbegović nije bio više kandidat za ministra kulture i sve drugo je bilo manje bitno. I dalje mislim da je Domovinski pokret, bez obzira što smo mi išli sa kolegama iz Mosta zajedno, imao povijesnu priliku uvesti HDZ u red. I jeste li vi podržali, oprostite, da su umjesto ovakve prodaje napravili zaista čišćenje od SDSS-a, ukinuli financiranje Novostima, da je, recimo, Hasanbegović bio ministar kulture, da se vojska stavila na granice, da je, ne znam, ograda otišla od gore. Biste li vi tada možda se i sukobili s nekima u oporbi s kojima ste došli u Sabor kao oporbeni političar i rekli ok, su napravili? Elimere, ja ću svaku dobru stvar suverenističku podržati. Ali nije bilo ni jedne. Znači, oni ste prodali za što? Hoćete vidjeti za što? Za ministarstvo poljoprivrede, ministarstvo koje još ne postoji, te demografije, ministarstvo gospodarstva. Niti jedno ključno pitanje od nacionalnog interesa nije riješeno. Prošlo je 100 dana. Molili su nas, nemojte nas napadati 100 dana. Ok, 100 dana je prošlo. Ništa se promijenilo nije, osim što je došlo 10 novih državnih tajnika iz redova DP-a. I to je to. I ne samo državnih tajnika. Gledajte kak se trguje. Imamo mi dokaze. Sad ćete vidjeti, dragi gledatelji, po prvi puta na bilo kojoj od televizija, ne znam jesu li neki portali možda objavili, ali na televiziji to treba da ljudi vide objaviti. Kako ide prodaja u režiji Penavinih ljudi. U ovome slučaju je riječ o uhljebu, čovjeku koji je nakon krađe stranke došao na štih
i pozvao na uhljebljivanje u Šibensko-kninskoj županiji, gdje je jedan sjajan, nepotkupljiv čovjek, dosljedan Mario Kovač, je vodio DP, onda su ukrali stranku, izdali njega i druge, on je sad član predsjedništva stranke Dom i nacionalno okupljanje, ali pogledajte kako se uhljebljuje i kako ide to kad vaša djeca idu van, kad nemaju perspektivu ovdje upravo radi ovakvih stvari. Pogledajte kako se poziva na uhljebljivanje i kako se namještaju upravna vijeća, recimo. Poštovane članice i članovi podružnice DP-a Šibensko-kninske županije, sve vas lijepo pozdravljam uz izraze poštovanja. Slobodan sam vas izvijestiti kako jučer na 4. sjednici predsjedništva DP-a u Središnjem uredu u Zagrebu naš predsjednik Ivan Penava pozvao sve članove DP-a koji to žele da istaknu svoju kandidaturu za članove upravnog vijeća u bolnicama u našoj županiji. Uvjeti su visoka stručna sprema, članstvo u DP-u i mjesto stanovanja na području naše županije. Ova mjesta bit će podložna pregovorima s koalicijskim partnerima, te nitko ne može garantirati da će naši kandidati ući u upravno vijeće bolnica u Šibeniku i Kninu. Sve vas koji žele istaknuti svoju kandidaturu, ljubazno molim da mi do kraja idućeg tjedna dostave svoje prijavu koje treba sadržavati. Presliku osobne iskaznice obje strane, ime i prezime kandidata, datum rođenja, mjesta stanovanja, stručna sprema, zanimanje, bračni status, kratki životopis. Na kraju slobodan sam podsjetiti i još jednom pozvati sve članove Domovinskog pokreta Šibensko-kninske županije da se odazovu na drugu sjednicu predsjedništva u ovu nedjelju 27. listopada u 9 sati, koja će se držati u našim službenim prostorijama u Težačkoj ulici broj 40 u Šibeniku. Na kraju sve još jednom lijepo pozdravljam, veselim se susretu u nedjelju. Boris Solomun, predsjednik podružnice DP-a Šibensko-kninske županije. Dodajmo ovome da dotični Boris Solomun ima neki starački dom u Varaždinu, nešto problema sa otplatom kredita u HBOR-u, pa eto, vlast je slast, kredite se onda može i ne mora vratiti ili se dobije prolongat, jamči Penava, jamči Čipe i zato nam je tak kak nam je. Šta vi mislite? Vratit ću se na početak emisije. Jednom HDZ, uvijek HDZ. Ovo je ogledni primjer kako funkcionira partija. Tako se funkcioniralo nekad u onoj državi, tako funkcionira HDZ, tako funkcionira i kolega iz DP-a. I to vam je to. Znači, ovo ako pusti u javnost, meni nepojmljivo, ali ok. Imaju pravo, dobili su vlast, nek rade što misle, kako misle. Na narodu je, a mislim da je narod prepoznao, da je ovo sve bila jedna velika prevara. I to vrhunska prevara. Ja sam jednom napisao na društvenim mrežama, ja bih im dao svima Oskara za vrhunsku glumu od Čipeta, koji je zaslužio bar 3 Oskara. Koliko je prevario hrvatski narod, pa do svih ostalih. Prevario mene, di neće narod. Je. Ali, dajte vi sad meni recite, a kako je stanje u Vukovarsko-sremskoj županiji? Čujem da su se i tamo dogovorili da će i tamo imati zajedničku kandidata. Odjedanput Dabri, koji je karijeru gradio na kritici kontroverznog Deksa, Deks ne smeta. Odjedanput im ništa ne smeta. Ne smeta im Šerbeđe, jer čujem da bi im kandidat mogao biti gradonačelnik Vinkovaca, koji je caltao Šerbeđu Primorčevog. Dakle, čarobni krug se zatvara i oni misle dobiti županiju. Imali desnica odgovor na županiju i što mislite kako će oni tamo? Pa mislim da će se preslikati ova situacija što se tiče Vukovara i na razini županije. Koliko imamo informaciju, Domovinski pokret inzistira da idu zajedno i u županiji. I to je njihovo pravo. Ja sam opet uvjeren da ćemo mi tu biti najveći pobjednici u cijeloj priči, jer smo mi ona autohtona hrvatska priča, nisu oni. Josip Dabro, kada je bio zamjenik župana, onda mu nije smetala koalicija sa SDSS-om. Onda mu nije smetalo što je dobivao on i njegov kandidat za župana po 70% u Markušici, Boboti, Trpinji i tako dalje. To su sela svećenski srpski stanovništvo. Tako je, a onda je lažno optuživao suvereniste
da su suverenisti trenutno u županiji u koaliciji s HDZ-om i sa SDSS-om. Sad ću vam reći iskreno. Hrvatski suverenisti su u koaliciji u županiji s HDZ-om bili uz jedan uvjet. Znate koji? U toj priči nema SDSS-a. Nek mi nađu jedno upravno vijeće, jedan nadzorni odbor koji je dobio SDSS, jednog pročelnika. Ništa nisu dobili. To je bio naš uvjet. I to je bilo ispoštivano. U tom trenutku, ako moramo birati HDZ i mi bez SDSS-a ili SDP i plejada lijevih stranaka, logičnije je da idemo u ovom smjeru. I to smo uspjeli. A onda su išli lažni napadi Josipa Dabre, pogotovo... A znači da se to moglo i na nacionalnoj razini, a nije jer su oni bili akter. Mi smo to na lokalnoj razini, odnosno regionalnoj, uspjeli provesti i to vam može potvrditi svaki i HDZ-ovac, ako će biti iskren da je to tako. Dobro, potvrda je i operativni plan za koji su Penavini ministri digli ruku. Evo, vidjet ćemo sad ponovo, ja sam vas čekao i mislim da mi prokomentirate obaveštenje Dabrino gdje se zapravo namještaju sredstva već na jedan čak, ono, oni to zakonski pokriju da na ovim nekakvim područjima Pupovčevi Liblinzi budu korisnici milijuna iz proračuna. Ovo je strašno. Da ne govorimo o odnos prema afričkoj svinjskoj kugi i još mnoge druge stvari. Gledajte, ja stvarno... Z40 je to nazvao u emisiji... Gospodin Jurčević. Gospodin Jurčević, znači, zbog 40 kulturnih centara. A mene stvarno boli da se dalje nastavlja izgradnja tih 40 kulturnih centara koje financira Vlada Republike Hrvatske, HDZ-a i Domovinskog pokreta. To se financira i dalje. I na tome se nestaje. To me stvarno boli. Ja sam očekivao da će bar tu reći kao partneri u vlasti, ne može to. I tu su. Pazite, kako niste prokomentirali, evo, molim vas za komentar u Bujici, u Zagrebu dolazi Vučićev ministar koji je dobio batine od mojih prijatelja iz Rosua na Kosovu. Nina Obuljen ga srdačno dočekuje zajedno sa Pupovcem, a u Osijek dolazi Porfirije gdje njihov hram TV, Svetosavske crkve, televizija u Srbiji zapravo napada branitelje Osijeka na način da su njihove nekakve hramove i zgrade pljačkali 90-ih, a ustaše pali 91-ih. Pupovac usporedo u Zagrebu govori da je na mjestu kulturnog centra stanovala organizacija ustaških žena, pa je onda bilo dobro kad je bila redakcija Beogradske borbe, pa onda opet nije bilo dobro kad su tuđmanisti ukrali njima, kako on kaže. Vi ste povjesničar, pa to nije koincidencija da Porfirije priča isto u Osijeku i povezuje 41. i 91. kao što to Pupovac čini u Zagrebu. Tako je. Politika kontinuiteta Andreja Plenkovića se nastavlja, a vrhunac i upravo potvrda te politike kontinuiteta je izrekao prije nekoliko tjedana Josip Dabro, potpredsjednik vlade, politički ili glavni tajnik Domovinskog pokreta, koji je decidirano rekao Domovinski pokret nema ništa protiv izgradnje srpskih kulturnih centara u Hrvatskoj. Mi to podržavamo, mi smo civilizirani ljudi. Hvala vam lijepa. S tim je sve završeno. Točka, amen. E tu je razlika između nas i njih. U Osijeku je Porfirije rekao amin. A Europa, ECR, ovaj kongres dole, dajte mi prokomentirajte, na kraju nije kongres, nego je bila konferencija. Moram vas to pitati, kako je moguće da čovjek koji radi PR za Šipića i Penavu bude angažiran od strane ECR-a kojeg ste vi doveli u Hrvatsku sa snagom Ruže Tomašić. I to je nešto tada značilo kao što znači i Bartulica. Svi znamo da je značila Ruža, a ne Ladislav Vilčić i da danas znači mandat. Dakle, Bartuličin mandat, a ne nikakav Penava. Kako je moguće da jedan, je li propust da nekakav tamo Šipić koji ne zna koliko je 2+2 drži predavanje Moravijeckom? Pa gledajte, meni je prvo drago da se taj kongres održao po drugi put u Hrvatskoj. Kongres koji govori o obiteljskim vrijednostima, tradicionalnim vrijednostima. Ono što u biti naš narod krasi.
mi smo dio te obitelji, Suverenisti trenutno kao jedina politička opcija iz Hrvatske. Ja sam razgovarao sa glavnim tajnikom ECR-a, gospodinom Đordanijom, koji je jasno dao do znanja da su još neke stranke podnijele zahtjev i ja nemam ništa protiv. Hoće li to biti Domino, Most, ući u to, da pače, meni bilo drago, ali smo im dali neke primjedbe, jer smatramo da ako smo mi jedina trenutno stranka kao članica ECR-a iz Hrvatske, da ipak neke stvari moraju konzultirati i ispregovarati s nama prije dolaska u Hrvatsku i on se s tim složio. I ja vjerujem da se ovakve stvari u budućnosti neće ponavljati, jer gledajte, ako neko je dugogodišnji član i plaća članarinu, onda ima pravo i reći neko svoje mišljenje i svoj stav. I mislim da će u buduće to sigurno biti u potpunosti drugačije. U nekom razgovoru od nekih pola sata jasno smo dali do znanja i on se složio s tim, čak se čovjek ispričao. Mislim, znate, i Pavliče, nije znao te odnose. Znam se da vi docirate sad Talijanu da mora ići gospođa Meloni i njena stranka sa Salvinijem, s ovim, s onim. Šta, oni bi vam rekli, pa šta se vi petljate nama ovdje? Tako je. Tako šta vi ne kažete njima, šta se vi petljate? Šta? Mi smo njima, mi smo njima dali do znanja da ipak ako dolaze u Hrvatsku, s obzirom da smo trenutno jedna članica njihove grupacije, da bi bilo korektno da prvo komuniciraju s nama, i nama su gospoda iz ECR-a to i potvrdili. A sa Bartulicom da i Dominom bitno, ste tu kao zastupnikom spremni surađivati. Apsolutno, i njima je drago. I njima je drago da je Bartulica bio dio te priče i nadaju se da će evo sutra i Domino biti dio ECR grupacije. I vi ćete se za to založiti. Apsolutno. Kao i za Most. A Penavin DP, kud bi oni mogli, koju grupaciju europsku? Neko ne odluče. U Pučku sa Vučićem. IPP mi možda je bio trenutno najbliži, da. Gospodine Pavliček, hvala vam lijepa na gostovanju. Još ću vas zvati. Pratit ćemo vaš saborski rad. Hvala vam na pozivu. Drago mi da smo neke stvari izgladili. Evo, stvarno mi je drago. Evo i nadam se da u budući nećemo imati sad bude, ovakvih infarkti budu sukoba tamo po Vukovaru kod ovih prodanih duša. Ali evo, bit će vremena. Ono što je najbitnije u cijeloj priči, gledajte, ja sam ostao na onoj istoj liniji na kojoj sam bio otkako sam u politici. Ja vjerujem da ste i vi u tome. Nekad čovjek pogriješi, kad ko radi taj griješi. Nismo mi se odrekli nekih stvari, nego su se neki drugi su izdali. Ali držimo se onih... Gdje je tko, držimo se, Pavliček, vi i ja nismo izdali. Držimo se onih načela, tako je. I mi pozdrav HOS-a izdali nismo. Neću nikad. Nićemo, ni vi ni ja. I to je to. To je to, to nas drži zajedno. Hvala vam. Bog i Hrvati. Pozdrav vama i vašim ljudima u Vukovaru. Ispali su sjajni. Hvala. Naročito gospođica Jukić. Na kraju, evo u skladu i sa ovim, vjerujem da će se i Suverenisti, da nema ništa protiv ovakvog, siguran sam, poziva. Pozivamo vas sve koji ste zainteresirani da sutra sudjelujete i preksutra na Međunarodnom stručnom znanstvenom simpoziju u organizaciji počasnog Blajburškog voda u dvorani Hrvatske matice iseljenika u Zagrebu. Započet će u 10 sati na Trgu Stjepana Radića na broju 3 na temu kultura sjećanja na ratne i poratne žrtve Blajburške tragedije i križnog puta hrvatskog naroda. Značajna imena iz Hrvatske i iz europskih i svjetskih zemalja i najnovije vijesti o tome što se događa s Blajburgom. Naše kamere su tamo, mi to nećemo bojkotirati niti cenzurirati, a u sredu ćemo na tu temu govoriti, jer ide i velika donatorska akcija kojoj se pridružuje Z1 televizija i reakcija Bujice, jer Blajburg u smislu komemoriranja žrtava mora preživjeti i moramo prebroditi ovu godinu da bi tijekom sljedeće okrugle obljetnice Hrvati ponovo došli tamo da vide da nas ima. Doviđenja.